Totalni FM, jutarnja oda. Jutarnja oda. Ovu posvećujemo tebi, vječni uvlakaču. Vječni uvlakaču. Prije nego šef uopće pomisli da je gladan, tebi na pamet padnu 4 menija. Papaline, zagrebačke sekeli pomfrit. To što sebi ne možeš priuštiti ljetovanje, ne znači da ga ne možeš priuštiti svom nadređenom za rođendan. Happy birthday to you, šefe. Nevjerovatna je količina ushita s kojom ćeš popratiti šefov loše ispričan vic. Ti znaš koliko plina kriju crijeva odraslog čovjeka i zato si uvijek na toplom. Ova je oda samo tvoja. O, križanče čovjeka i lignje. Začepi nos, jer tamo gdje ti ideš ne miriše na dobro. Vječni uvlakaču.